danima jer sam rođen u Subotici. Da, na ulicu. Ja sam sa puno godina. Ja sam ovdje u 34 godina. Absolut. Radim sam i milici. 90. Znači ovdje je 5500 5580. u kriptama. Da. I na groblju je 1860 i groblje se sastoji iz 3 dela. Partizanska parcela iz Drugog svjetskog rata i imamo jednu zajedničku grobnicu iz Balkanskog rata. A vi ste? Ja sam krstnik. Vi ste deda Đorđe za mene? Zamijenio sam deda Đorđe. Dobro. Prijatno, sve najbolje.